dragi slušatelji radijske postaje mir međugorje hvaljeni su svi marija nakon ove najavnice uvijek je lijepo vidjeti ovo crveno svjetlo u našem studiju što znači vrijeme je govoriti vrijeme je za početak emisije vjere, vrijeme je pogledati nasuprot ovog stola gdje uvijek uglavnom sjede fini naši gosti i gošće tako i ovog puta iz dubrovnika nam je stigao izravno vozeći jedan mlad čovjek Božo Benić, hvaljeni su si Marija. Navijek bili, hvaljen nisu si Marija. Dobar večer vama, dragi Framario. E, pozdravljam vas, pozdravljam sve naše drage slušatelje u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, ali naravno i u svijetu, jer pouzdano znam da je ova večerašnja emisija, odnosno emisija općenito Agape, slušana diljem svijeta, tako da moram reći u istinu da mi je velika čast i radost što sam večeras ovdje s vama i hvala vam na pozivu još jednom. A, mi smo počašćeni ne samo što ste vi ovdje, nego smo još više počašćeni da ste vi izravno vozili iz Dubrovnika dva sata vožnje i nakon emisije odmah se vraćate vozeći u Dubrovnik. Odakle takva, takva ljubav da kažete evo doći? pa kad Mar, fra mario kaže da dođeš onda se to ne može odbiti. a još sam se malo sada izgubio jer kako Aha. je zatvorena ova cesta e, glavna je li koja je mm -hmm. poznat koja, koja, kojom obično dolazim u međugorje onda sam morao ovako naokolo istraživati malo sam se gubio ali evo uspjeli smo na vrijeme tako da, da. drago mi je da sam tu e, namjerno ništa nisam rekao o vama tko ste što ste jedino sam rekao božo benić iz dubrovnika doći mi do toga ali ovdje malo prije kad sam iznova otvorio knjigu vašu koja je prekrasna i u kojoj ste napisali posvetu za mene, piše nemam vremena za žurbu. I to me je odmah tiklo jer sam ja prije ove emisije vama rekao pa dobro kad završi emisija možete do Dubrovnika za sat vremena i 45 minuta. A onda ste vi kazali ma polako ću ja, nisam ja takav. Je li to možda utjecaj malo i emisija na vas da kažete nemam vremena za žurbu? Možda, a možda, možda i više razlog tome što moja obitelj sada ovo sluša pa da njih umirim. <laughs> dakle, vozit će Božo da i policija naravno. da zna ne treba zaustavljati insigniju dubrovačkih registarskih oznaka. <laughs> Božo, u ovoj knjizi kad sam počeo čitati sa guštom i zadovoljstvom, piše samo Božo Benić, u Dubrovniku tada i tada, a sve ostalo piše u knjizi ali budući da svi slušatelji neće moći doći do ove prekrasne knjige o kojoj ćemo mi reći gdje je mogu kasnije nabaviti recite nam božo još nešto, nešto o, o, o sebi znamo da, da, da puno toga radite puno činite o tome ćemo u emisiji razgovarati o tim čudesnim božjim putevima ali tko ste vi još osim toga da ste rođeni u dubrovniku pa da rođen sam u dubrovniku 1987 evo da me slušatelji mogu smjestiti u Dubrovniku sam e, odrastao, u Dubrovniku sam se školovao. Nakon toga sam nakon gimnazije upisao arhitektonski fakultet e, u Zagrebu. Diplomirao sam 2012. i nakon toga sam se vratio u Dubrovnik, zaposlio u jednom e, privatnom e, arhitektonskom uredu. Nakon toga čak neko vrijeme kao stipendist jednog programa za mobilnost Europske unije, boravio na stručnom usavršavanju u Španjolskoj i Italiji, tamo stjecao neka nova iskustva, neka nova znanja, neke nove vještine, pa se potom vratio opet u Hrvatsku, opet u rodni Dubrovnik. Negdje tamo 2015. sam zaključio svoj radni odnos u dotadašnjem uredu i prvi put otputovao u afriku u tanzaniju kao volonter e, udruge kolaj na ljubavi e, i to je zapravo ja bih rekao uvijek ističem jedna prekretnica bila u mome životu nakon koje se sve promijenilo e, nakon čega se zapravo počinjem nešto aktivnije baviti i humanitarnim radom naravno prije svega e, usmjeren jesam na tanzaniju e, pa smo onda eto Pričat ćemo dalje u emisiji organizirali Aha. nekoliko humanitarnih akcija pa onda ponovno odlazim e, 2017. odnosno 2018. U međuvremenu sam otvorio privatni arhitektonski ured. E, živim i radim u dubrovniku. E, od prije godinu dana također pohađam doktorski studij u Zagrebu tako da živim na relaciji Zagreb Dubrovnik. E, I evo, s obzirom da sam baš za nekih mjesec dana imam obranu sinopsisa e, doktorske dizertacije, silno sam vam zahvalan što ste mi iz tog znanstvenog svijeta u koji sam duboko uronjen, izvukli barem malo ovako da, da pričam o nekim drugim temama. Da, i nekim to, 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 drugim to, to je stvarima. prekrasno. Ajde ovako, Božo, kako je biti mlad čovjek u hrvatskom društvu ili recimo tako u ovom suvremenom svijetu kako ga mi kolokvijalno nazivamo, onako istaknuti ipak vjernik, katolik, lajk? čovjek koji je koji je, kad se spomene božo benić odmah se nekako povezuje carakva, misije dobra djela i tako dalje Pa sad je, to, to te, teško, teško pitanje da ja moram reći da ja jesam je ja, li to neki teret dodatni na životu vašem pa ja bih prije rekao da je to, da je to odgovornost odnosno, uh -huh. odnosno blagoslov um, puno toga recimo u posljednje nekakvo vrijeme Afrika je u svakom slučaju bila prekretnica eh, koja je me potaknula na neki način da intenzivno počnem eh, eh, raditi ako hoćete na svome eh, i, i duhovnom životu i, i, i upoznavanju kršćanskog nauka. E, tako da sva ta neka nova saznanja svaz, koja usvajaš e, Proučavajući i pismo i, i u jednom momentu me zanimala čak i egzegeza Pa sam bio u, e, na, nakon povratka iz Afrike u e, sustavu duhovnih vježbi Svetog Ignacija To je onaj, onaj celogodišnji ciklus od 30 aha. tjedana e, Nakon kojih se stvari počinju iz temelja mijenjati da se znam nekad našaliti sa svojim prijateljima i sa svojim duhovnikom joj pa što mi ovo sve skupa trebalo <laughs> mislim bilo bi možda jednostavnije živjeti da sva ova saznanja nemaš <laughs> ali ne ide to baš tako da kojima je više dano od njih će se njih će više se tražiti, više tražiti, kaže sve tako tako mhm. A, zanimljivo mi je bilo ovdje zamijetiti na prvoj stranici knjige knjiga zbilja velika knjiga 500 stranica um, posvećena djedu što je to tako značajan djed u životu jednog mladog čovjeka koji je možemo ipak reći na svim područjima uglavnom uspješan pa e, moram reći da je e, moj djed Božo po kojemu sam ja i dobio ime, naravno uz roditelje, uz brata i sestru, bio jedna od ključnih figura u, u mome životu, u mome odrastanju. Na neki način mi je cijeli život bio veliki i uzor, i poticaj i inspiracija u svemu onome što u životu sam radio ili danas radim. E, inače s obzirom evo da smo da smo u Hercegovini moram reći da su moji baka i djed podrijetlom iz općine Ravno i oni su e, još kao vrlo mladi ljudi e, neto može njeni doselili u Dubrovnik e, sa dvoje male djece mojim ocem i, i mojom tetkom njih su podizali. E, baka je bila domaćica, brinula se za obitelja, djed je radio kao zidar, odnosno obrtnik po Dubrovačkom primorju, po uh, okolici i vodili su zapravo jedan dosta težak, dosta težak uh, život, ali uh, uz to jedno međusobno poštovanje, uz tu jednu međusobnu ljubav, potporu, uspjeli su istinu uh, jako puno toga uh, izgraditi. Naravno, uz puno odricanja. Uh, I uh, u tom smislu su mi na neki način uvijek bili uh, veliki poticaj i, i, i uzor kako je moj djed bio zidar, onda je i moj otac krenuo na neki način djedovim stopama, odnosno stopama svoga oca, pa je on postao građevinski inženjer. Ja sam kao djete uvijek skakutao po, po gradilištima, pa eto ja sam na kraju završio da, arhitekturu a djed je vrlo kasno pošao u mirovinu međutim on je uvijek bio onako jedna dosta aktivna persona mi bismo rekli u dubrovniku nije tip koji je znao mirno sjedati Uh, ja bih čak rekao da sam možda taj nemirni duh, tu, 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 tu nemogućnost da sjediš mirno, uvijek da, se ne, da si nečim zaposlen, da se nečim baviš naslijedi od njega. Nekad se znam našaliti uh, da, da, da sam ja koliko radim u kategoriji grijeha koliko, koliko sam onaj, angažiran, ali uh, zapravo upravo kada promatram sebe u tim nekim stvarima uh, vidim njega. A ovo što ste me pitali zašto sam posvetio njemu, to je jedan naravno mm -hmm. od razloga međutim evo neposredno prije moga drugog odlaska negdje mjesec ili dva djece se naglo razbolio on je tada već bio u visokim godinama ali to je uistinu došlo naglo i bio je na samrti i on više ničega nije bio svjestan i u tim trenucima ja sam se nalazio pred velikim nekim osobnim moralnim dilemama trebam li ja zapravo sada otići trebam li e, ići u afriku pomoći e, ljudima koje zapravo i ne poznajem Aha. ili ostati doma biti potpora biti utjeha svojoj obitelji i iščekivati ono što neminovno slijedi a ne znaš kada će doći tako da sjećam se kako sam jedne večeri zapravo prije nego što sam otišao, došao u sobu, evo ovo to prvi put e, govorim, nisam o tome pisao u knjizi koju ste spomenuli, ali sjeo sam pored njega, on nije bio svjestan više i pitao sam se što bi on e, mi rekao da napravim. I kao da sam ga čuo da mi kaže Božo, idi. Uh -huh. I u tom trenutku sam prelomio, ja sam otišao, a moj djed je preminuo baš u trenutku kada sam ja e, doputovao u tanzaniju i kada smo aktivno počeli raditi na izgradnji vodovoda o čemu ćemo kasnije vjerujem razgovarati da i sigurno to su, to su duboke duboke uspomene osobito taj osjećaj da ste vi bili daleko ono djed je umro ali vi ste na neki način vjerojatno to emotivno već, već preživjeli prije njegove smrti dakle taj pozdrav taj zbogom pa meni je tako. Je. Mi smo se oprostili, ja sam se s njima oprostio, premda meni je to bio prvi susret sa za smrti zapravo. E, I bilo mi jako teško prihvatiti da je meni jedna od ključnih osoba u mom životu e, umrla, umrla, a da e, sam ja daleko od svoje obitelji. Uh -huh. To je lijepo. Pa joj već ste spomenuli e, Afriku. Sigurno, sigurno ćete se mnogi pitati što to treba jednom mladom čovjeku koji je završio, možemo reći, ipak, težak i dobar fakultet, pa s druge strane promatajući i unosan fakultet, od toga se tko radi može pristojno živjeti, imate već neki status. Čemu sada na jedan put misije i, i, i što se tu dogodilo Božo? Ovdje i u knjizi možemo čitati tu krilaticu koja je često izgovorena, mnogi su došli promijeniti ta misijska zemlje a na kraju se dogodilo da njih misije promijene dakle čovjek kad pođe kaže idem tamo nešto mijenjati a tamo dođemo i doživimo da se mi promijenimo jeli to, je to tako i s vama bilo pa, pa svakako zato i jest ta misao nalazi se na samom početku knjige e, e, negdje sam jednom pročitao dobro zapamtio više ne znam izvor e, ali čini mi se da kad, kad je čovjek mlad krila su mu toliko raširena on ima osjećaj da, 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 da sve može da, da, da može mijenjati svijet pa tako eto i, u, i u, u kada su misije u pitanju nije to samo moje iskustvo koga god da pitate od drugih volontera koji su otputovali i bavili se nečim sličnim svatko će reći isto ono što ja duboko vjerujem da je u svima nama usađena ta potreba da se čovjek drugome E, da je. samo što eto mi nekad to, to, to zaboravimo. Danas, kad sam se vozio e, na, prema, prema Međugorju, slušao sam na radiju jednog po, poznatoga hrvatskoga glazbenika Stjepan Lah se zove. On o, ima jednu pjesmu čovjek, ja. da zove se Slavimo ljubav i kaže stih ovako i kako se srce napuni kada za drugoga se isprazni. I to je. E, to je uistinu tako. Mislim, svi koji su uh, uh, otišli u Afriku žele na neki način promijeniti ono što uh, ne poznaju. Međutim, paradoks je upravo u tome da, da, uh, uh, da se nakon svega onoga čemu dole svjedočiš uh, upravo ti si taj koji doživljava veliku uh, preobrazbu. Uh, I onda naravno, kroz sve te promjene, pitaš se što ti preostaje uh, kada usvajaš na neki način sva ta nova saznanja ti imaš neki način obvezu prenijeti ta saznanja dalje pada mi na pamet to sam isto tako napisao u knjizi kako je e, američka novinarka medi Bowen u filmu krvavi dijamant gdje se opisuju strahote građanskog rata u Sierra Leone, e, e, zapisala pa ću pročitati tu rečenicu kaže ovako uh -huh. misliš da iskorištavam njegovu tugu u pravu si to je glupo Može biti dovoljno da nekog rasplače, možda čak i da napiše ček, ali neće biti dovoljno da se to zaustavi. Muka mi je od pisanja o žrtvama, ali to je sve što mogu napraviti. I u istinu, dok sam ja pisao ovu knjigu, sam se osjećao na neki način slično, jer sam ja u istinu Africi dao jako, jako, jako malo, a ono što je ona, čime mi je ona vratila je u potpunosti promijenilo moj život i zato eto, sam to sve skupa odlučio ukoričiti u knjigu, prenijeti to dalje. E, a ono najvažnije sam saže u epilogu. a To je da e, svi moramo znati da nikada nije kasno, da ničije vrijeme nije prošlo i da je život svi u nas jedna misija i da ljubav prema drugom čovjeku može uvijek nadvladati svaki strah i dovesti nas do smisla. Mm -hmm. Koliko sam ja uspio na neki način sabrati i te godine. Dakle, vi ste negdje u 25. godini života u Zagrebu, dok ste još bili na studiju, ako je to tako, uh -huh. doživjeli nešto neobično. Dakle, niste razmišljali ni odlasku u misije, ništa to nije bio prioritet. Tada ste učili težak neki ispit, bili ste u toj studentskoj, Panici, strepnja, svaka minuta je važna, čak ste odbijali piće koliko sam pročitao <laughs> da, da, da. s nekim ljudima i tako dalje. I onda na jedan put se u vama nešto događa, jedan mlad čovjek od 25 godina, student, kaže ja imam neku drugu ideju, ići u misije. Kako je to bilo? Možete nam evo evocirati uspomene na tu 2012. godinu i što je to bilo u Zagrebu, što se ključno dogodilo te večeri? pa često me to pitaju a ja tu večer zapravo nikad neću zaboraviti. Dakle ja sam te večeri u svom zagrebačkom stanu pripremao zadnji ispit na fakultetu. Dobro se sjećam teorije arhitekture, posljednji veliki ispit pred upis diplomskog semestra. Uh, vi ste spomenuli piće, da, društvo me pokušavalo izvući van i bili su, uh, bilo je vrijeme adv adventa, daj pa bože idemo na kuhano vino i tako dalje, međutim, ne, ne, ja kao ostaću doma učiti, međutim, da, možeš misliti što sam učio, ja sam uh, prebacivao televizijske kanale i onda sam naišao na jednu emisiju koju je vodila Daniela Trbović, E, I tema je bila e, Volontarizam odnosno, u njezinom studiju su se izmjenjivali mladi ljudi koji su imali različita volonterska iskustva i oni su prepričavali e, svoje priče. I tako, između ostalog, došle su dvije e, djevojke koje su prenijele svoje svjedočanstvo e, boravka u Tanzani. I tada sam ja prvi put čuo za udrugu kolaj na ljubavi, udrugu koju je osnovala Ivana Parlov, danas Marasović, 2010. godine. Prije toga je neko vrijeme boravila u Tanzaniji, proputovala zemlju. Nakon svega onoga čemu je ona dole svjedočila, odlučila izgraditi sirotište naravno evo spomenuo sam osnovala udrugu i e, u toj udruzi zahvaljujući tome sirotištu smjestila velik broj djece bez odgovarajuće skrbi o kojoj su onda dalje e, e, brinuli volonteri e, ono što je meni bilo posebno inspirativno u toj emisiji jest kada sam slušao kako izgleda e, jedan običan pod navodnicima ću reći radni dan u sirotištu koje su te djevojke opisale, dakle ustajanje u ranu zoru, spremanje mališana za, za, za vrtić, za školu, pa kasnije pranje odjeće na bunaru, učenje s njima, igra. Dakle, zapravo, volonteri su se tu na neki način našli u ulozi njihovih, njihovih roditelja i ono što mi je posebno se urezalo te večeri u, u sjećanje jest što su rekle da je život nama europljanima u tanzaniji zapravo nezamisliv i da, e, da i ono što im je bilo naravno najteže kada ih je danijela pitala to je, to je bilo to veliko siromaštvo u songeju koje je, u kojoj je sirotište izgrađeno to je grad pa je tu situacija nešto ja bih rekao ipak jednostavnija ali u ruralnim krajevima u okolici e, puno, puno je teže tako da kad je završila ta emisija onda sam se ja naravno umjesto da učim odmah krenuo istraživati o tanzaniji i tu se pojavila prva želja da ja otputujem u, u afriku međutim to je bila 2012. tisuće nisam odmah otputovan i je li to možda neki će se uvijek ono pitati kad neke odluke u životu donosim osobito u tim godinama mladim vi ste tada imali dakle 25 godina, je li to možda bio vama bijeg od nečega ili baš onako traženje nekog novog ispunjenja i gdje ste osjetili pa može Božo nešto dati i više od sebe osim da završimo fakultet, da ono sve ide redovito? Pa svakako. E... Seneka je rekao da putovanje zna biti i bijeg, ali čovjek ne može pobjeći od sebe. Uh -huh. e, I to je istina. E, I onda druga izreka, ali sve svoje sa sobom nosim. E, to je tako. E, ne znam, naprosto u čovjeku se probudi ta neka želja, taj neki neobjašnjivi poriv da, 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 da nešto te vuče, što u istinu e, ja sam se trudio, nastojao u knjizi objasniti. Ne znam jesam li na kraju uspio, jer i dalje smatram da to dolazi od nekoga tko, tko, tko me dole poslao, a duboko sam uvjeren da, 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 da me poslao Isus Krist. Da, evo kad spominjete to Isus Krist, slobodno možemo reći gdje ste se vi kao mladić tako vjerski i kršćanski formirali? Jeste se sami negdje izborili ili su to bile neke okolnosti ili utjecaj nekih svećenika? zajednica, molitvenih, što se to dogodilo u životu Dubrovniku prije odlaska na studiju Zagreb? Pa, ja sam odrastao u, u, u obitelji katoličkoj, jeli, e, praktični smo vjernici, e, međutim, kako bih rekao, kroz, kroz, kroz studij, to su one neke godine kada se čovjek traži, kada čovjek se preispituje, kada čovjek e, traži smisao, pa čak i na nekim pogrešnim mjestima, da se razumijemo. Uh, ali ključni momenti su se upravo dogodili, dogodili u africi uh -huh. uh, u okolnostima u kojima uh, si ti zapravo shvatiš da, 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 da je smisao i sreća nije u materijalnom nego da je upravo u ovome što sam malo prije spomenuo e, stjepana Laha, da tek kada se srce isprazni kada se potpuno jeli daješ drugome e tek tada doživljavaš E, onaj, ona, onaj maksimum. Uh -huh. I kažete, vi ste vidjeli kako se to volontira i te pripreme. Što ste vi učinili u svojoj glavi i što se na terenu zbivalo s vama, dakle trebalo je proći neke pripreme da vi možete doći do Afrike, do Tanzanije, do misijske zemlje gdje ćete onda učiniti e, mnoga dobra djela uz pomoć naravno opet dobrih ljudi koje ste vi poticali ja sam 2012. odmah htio putovati međutim tada su se opet okolnosti promijenile e, nekad naravno čovjek ishitreno nešto, ne, nešto donese neku odluku a onda ipak možda, možda tada i nije bio trenutak i zapravo sam sada uvjeren da nije bio e, ja sam odmah te godine postao član kolajne, kolajne ljubavi ali dogodilo se to da e, diplomirao sam vratio sam se u dubrovnik i Dobio sam posao. E sad, zašto to ističem? Zato što je u tom periodu u Hrvatskoj divljala recesija u građevinskom sektoru. I bilo je jako teško pronaći posao. Meni se otvorila jedna odlična i čak, eto, moram reći i, i, i dobro plaćena poslovna, poslovna prilika koju ja nisam mogao u okolnostima u kojima, se, u kojima su se moji kolege nalazili, u kojima se država nalazila, građevinski sektor, nisam je mogao odbiti. E, i nisam zapravo imao izbora nego, nego vratiti se, iako je ta želja da otputujem stalno bila tu negdje prisutna. Ali onda kako vrijeme prolazi čovjek stalno pronalazi neka opravdanja zašto ne učiniti to, pa, ne znam, nedost, pa posao, pa nedostatak vremena, pa nedostatak novca, pa, pa, pa strah naravno. 2015. sam prelomio kada sam zaključio e, radni odnos. S pretom okolnosti se dogodilo da je udruga Kolajna ljubavi baš u tom periodu tražila nove volontere koji će e, se zaputiti u Tanzaniju. Ja sam odmah poslao motivacijsko pismo, e, pro prošao obvezno psihološko testiranje. Naravno, obveza je bila i pro proći detaljan e, pripremni tečaj koji je uključivao jezične pripreme kulturološke pripreme ali i volontiranje i zapravo sam jedan dom e, u, odnosno ustanovu u zagrebu koja brine o djeci bez odgovarajuće skrbi tu sam neka svoja prva e, znanja i iskustva stjecao i nakon toga sam otputovao prvi put dakle to je bio lipanj 2015. tisuće petnaest i tada se događa ono što ste istaknuli u jednom citatu u uvodu jednog članka u ovoj knjizi Čovjek ne može otkriti novi ocean dok nema hrabrosti izgubiti obalu iz vida. Onda, naravno, ovo mi je podsjetilo na ono što Isus rekao, izvezite na pučinu, dok i na da. altum. Dakle, Božu, vi ste, vi ste evo, svojim korakom mnogima i danas kazali, moramo nekad ostaviti tu svoju obalu, tu svoju sigurnost, te svoje neke navike, taj konformizam, budimo iskreni, gdje je sve sigurno, gdje ide to nekakvim svojom, svojim tijekom kolotečine i sad vi to sve mijenjate i odlazite u Afriku tisuće 2015. godine, Tanzjan, Tanzanija pred vama. Što vas je bilo strah? Je li, je li nekada bilo sumnje, kušnje nakon te odluke? A čega me nije bilo strah? Evo recimo prije, neposredno prije puta, u Keniji u Garisi, premda je to tisućama kilometara dalje, ali e, Kenija je susjedna zemlja u e, Tanzaniji, dogodio se jedan stravičan pokolj gdje je ekstremistička skupina iz Somali Al Shabab e, e, ubila čini mi se sto četrdeset četiri studenata na sveučilištu tako da odmah je obitelj rekla pa daj pa nije sad trenutak da ti putuješ s druge strane moramo imati na umu da je Tanzanija zemlja u istočnoj Africi koja je jedna od najmirnijih zemalja, posebice se u odnosu na, na, na svoje okruženje, Keniju, Kongo, Ruandu i tako dalje. Međutim, ja sam uistinu do zadnjeg trenutka razmišljao o odustajanju. Sjećam se kada sam, dan kada sam baš otputovao, letio sam iz Ljubljane preko Istambula do Dar es Čekao sam taj transfer za Ljubljanu i stvarno mi je bilo strah. Razmišljao sam do zadnjeg trenutka da se, da, da se okrenem, da se, da se vratim doma i tad sam shvatio da nam strah svima, u istinu svima, zna biti nepremostiva prepreka koja nas koči da živimo onaj život kakav bismo željeli živjeti, odnosno na koji smo pozvani koji smo pozvani živjeti i ono što je tu e, opasno ja bih čak rekao da život za to vrijeme nepovratno e, prolazi a mi se promatramo u njegove pasivne promatrače umjesto da ga na neki način živimo u punini i sad dok je glava tako razmišljala e, i, i pokušavala me natjerati da se da se vratim doma kao da su noge kao da je tijelo otkazalo poslušnosti došlo je to vozilo ja sam naprosto išao, išao dalje a što ste spomenuli konformizam e, mislim da je jako važno da čovjek izađe iz te svoje zone komfora e, ona je po nekakvom mom shvaćanju po mom iskustvu najveća zna, zamka i život počinje upravo ondje gdje ona gdje ona završava jednom kada izađeš iz te konforne zone ti zamislivo ono što ti je do jučer bilo potpuno nezamislivo i tada se otvaraju i novi horizonti i život u konačnici nepovratno mijenja. Uh -huh. Mi znamo da u životu ima osoba koje, koje utječu na nas, koje su nam važne kao suputnici ili osobe s kojima ste vi razgovarali, je li u tom razdoblju bilo osoba ne morate vi spominjati mene ako vam je zbog njih neugodno ili ako želite. S kime ste vi najviše tada dijelili te svoje slutnje, želje, ideje, strahove? Jer teško je čovjeku samome ipak, ipak ići negdje u nepoznato bez nekih uh, ohrabrenja, razumijevanja, to je teško išlo. S kime ste vi razgovarali tada? Pa ja moram priznati da sam uh, najviše nekako... Uh, najviše te svoje strahove, dileme dijelio sa onima koji su Uh, prošli tim putem prije mene dakle drugim volonterima koji su me što bi se lijepo na hrvatski reklo brifirali uh, za put uh, tu je bila naravno ivana uh, marasović uh, osnivačica udruge kolaj na ljubavi koja mi je davala detaljne upute uh, i koja mi je stalno ponavljala ne boj se pa tim je putem prošlo stvarno toliko i toliko volontera prije tebe proći će i poslije tebe nema nikakvog razloga za strah od obitelji e, sam cijelu tu stvar tajio zato što sam znao da kada bih njima govorio sve ono kada bi im otkrivao sva ona saznanja koja sam e, e, kojima sam u tom trenutku raspolagao da bi se oni vjerojatno <laughs> samo još dodatno uplašili a to nije u svakom slučaju bilo, bilo pametno tako da sam njima u zadnji tren čak otkrio da na mm -hmm. koji se put sprema. da i dolazak Božo u Tanzaniju, prvi dojmovi. Mnogi će nam no reći kad negdje putuju, nosimo mi sa sobom neka predznanja, nosimo neke predrasude, nosimo informacije koje smo izguglali, koje su nam drugi prepričali, tako redom. Ali kad čovjek nekako sleti, dođe na tu zemlju, nekako mu biva sve drugačije, jer ipak su to naši dojmovi. Evo, sad nas zanima Kakvi su bili vaši dojmovi prvog susreta sa misijskom zemljom Tanzanijom i ono vi ste sletjeli, tu ste, je li to bilo to ili ste rekli ne znam nija, otkud mene u ovoj priči? Pa zapravo sam se iznenadio, prvo, odmah sam se iznenadio, vremena za šok nije bilo, zato što da, da. sam se odmah otkrio da, da moram reagirati, pazi prepušten si sam sebi i ne, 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 nemaš izbora spomenuo sam malo prije da život u tanzaniji nije nimalo jednostavan da je europljanima potrebno izvjesno vrijeme da, pri, da, da prihvate taj način života tu kulturu da se prihvati da na da, da neki način se privikneš na nju ja sam sletio u da reselam u kasnim noćnim satima odnosno to su već bili ranojutarnji sati ažurilo mi se na autobusni kolodvor tako da čim sam izašao iz aerodromske zgrade, odmah su me zaskočili taksisti, čim su vidjeli naravno bijelca, svi su skočili Računaj prema tome bijelca, <laughs> da naravno <laughs> i odmah su nudili kao jeftini prijevoz međutim ja sam znao koje su cijene do te relacije, do autobusnog kolodvara, s obzirom da sam ja odmah taj prvi dan trebao otputovati na jug zemlje, to je nekih tisuću kilometara udaljenosti, 15 sati puta da sam se domislio da bih e, mogao jednoga od njih onako nekom simboličnom e, e, napojnicom podmititi da mi u svemu tome pomogne dočepati se kolodvora jer je vani vladao mrki, mrkli mrak i kad smo došli na taj kolodvor tamo je bila vreva, prepuno ljudi, e, samo... Jedan bijelac koji je to u, mra, u mraku, svijetli, svi idu prema tome bijelcu, e, nude se da mi nose prtljagu Inače, e, autobusni kolodvor u Dar es-Salamu u Bungo se zove. Jedno je slovi za jedno od najopasnijih mjesta u gradu. Tako da mi, moram priznati, nije bilo nimalo malo svejedno i kad sam se dočepao toga autobusa, e, 15 sati koliko je trajala vožnja, ja nisam Uh, niti u jednom trenutku izašao na tim nekim malim kratkim uh, uh -huh. stankama. Bio sam jedini bijelac u autobusu. Uh, autobusu su naravno prepunom afrikanaca sve su oči bile uprte u mene je ono svi gledaju pa, promatra pa da, da, ja jel gledate da... ih kao prijatelj ali i kao potencijalne opasne pa ne bih rekao da ih da sam ih promatrao da, e, sa nekom dozom straha više, sam, više mi je bilo smiješno kako oni mene promatraju sa nekim interesom zanimanjem oni su analizirali svaki detalj moga tijela dakle moju kosu koja je nama bijelcima tanka njima je gusta kovrčava neukrotiva s druge strane do mene je sedala majka sa djetetom u, u naručju, to djete možda imalo 3-4 godine, ne znam sada, to je dijete svih tih 15 sati vrištalo, vrištalo zato što je gledalo u mene, vjerojatno nikad prije nije vidjelo bijelca i djete se prepalo, mislim, Jadno gleda, djete. gleda, što je, što, je, što je sada ovo. S druge strane, ta vožnja, koja je bila prepuna i, i, i suludih manevara i pretjecanja, jako loše ceste policija koja svako malo zaustavlja autobuse, ali ne zbog toga što vozači divljaju po cesti nego zbog toga što su kontrole e, težine e, jer oni autobusi koji su teški dodatno e, oštećuju onako lošu prometnu infrastrukturu pa su onda jako veliki broj nesreća prometnih vidiš na toj relaciji kažem 15 sati puta a, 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 to je jedno iskustvo koje eto neću nikad u životu jeste li tada imali neku hranu uzase, što ste jeli pa nešto sam bio tada e, e, uzeo iz aviona prekrca koji, s, s kojim sam letio ostao mi je bio neki sendvič a kako, e, na, kako me eto bilo nisam se još zapravo snašao neke sam stvari kupio onako usput jer na nekim stajalištima se dogodi da da prodavači ulaze u autobus pa nude neke grickalice nude neku hranu nešto sam tu uspio prigristi ali toliko sam zapravo bio fokusiran samo da dođemo u songeu da dođemo u sirotište da me ništa drugo nije Dakle, cilj je bilo sirotišta svetoga tako je ante i tu su djeca nezbrinuta i onda kad ste došli, je li bilo vremena onako malo za, za odmora, klimatizaciju ili se odmah onako pošlo u raspored što ćete činiti, raditi jer vi žulite pokazati dobrotu? Pa ja sam došao u kasnim večernjim satima, oni su, e, dočekala me volonterka koja je sljedeći dan već e, odlazila dočekala me grupica, odnosno nije to baš grupica, to je četrdesetak četrdesetak štićenika u Darasi, odnosno na svahili ili u razred ili to je u, u sirotištu koristi se ta prostorija i kao blagovonica i kao dnevni boravak onako sa velikim čuđenjem, sve su te male glavice bile uprte u mene, ponovno se analizirao svaki moj svaki moj pokret kolegica mi je pokazala predstavila mi je djecu, meni su svi bili potpuno isti, isti. ja nisam uh, uopće mogao nikoga zapamtiti trebalo mi je nekoliko dana da ih da im svima naučim imena uh, ali ono što je zanimljivo eto već taj prvi dan drugi dan uh, ka, što, kada je riječ o djeci da, kada, što sam odmah shvatio da kada bi netko došao u sirotište sa strane a da ne bi znao o kakvom se mjestu radi nikad ne bi niti pomislio niti mogao uopće naslutjeti da se tu radi o djeci koja su u svome životu pretrpjela najrazličitije e, i traume i obiteljske tragedije mm -hmm. to su djeca koja su ili bez roditelja ili djeca koja su ostavljena ili djeca koja su koji su roditelji odbacili, eto samo zato što o njima nisu, nisu mogli brinuti djeca kojima, kojima su se dogodile strašne obiteljske tragedije, zlostavljana djeca djeca oboljela od hiva svako, ali sva ona u sirotištu danas žive jednim novim životom tu su naravno odgajateljica odgajatelji kuharica volonteri koji im pokušavaju na neki način nadomjestiti ono što im je čitav život nedostajalo toplina obitelj roditeljski dom i, i upravo ta, ta, ta ti svakodnevni susreti s njima druženje igra radost osmijes i na njihovim licima to je ono za što kažem da, da nitko nikad ne bi pomislio što se zapravo u pozadini skriva. Da, sve onako rekao bih vesela djeca lijepa, lijepa njihova lica i si razigrano ostali u dubini traume, teškoće i nije ni vama bilo tu lako. Trebate na neki način prihvatiti tu njihovu dimenziju iz kojeg oni dolaze i stvarati u, u njima novu perspektivu. Pa tako je, velika je odgovornost zapravo na volonterima, uistinu velika. Jer kažem opet, mi smo tu u situaciji njihovih na neki način stvarno neću pretjerati ako kažem roditelja zato što mi s njima ujutro ih ispremamo za školu i pomažemo im sa osobnom higijenom i kasnije sa pranjem odjeće i sa pripremom hrane i sa u slučaju neke bolesti naravno mi smo tu da ih vodimo i u bolnicu učenje naravno tako da nije, nije čudo da, da, da se na kraju svi skupa vežemo i da onda kada dođe trenutak odlaska da su, da su ti momenti vrlo, vrlo, vrlo emotivni. Da. Dragi slušatelji, evo, tako na vrijeme nekako brzo ide. Bogu hvala da imamo još dosta vremena za razgovor s gostom u našem studiju, Božom Benićem. Ja onako baš jednim lijepim osjećajem u ruci, držim u vašu dosta iscrpnu i bogatu knjigu. Zvijezde me uvijek na smiju Jedna neobična ili obična misija Dragi slušatelji Mi ćemo evo sad malo predahnuti Uz jednu pjesmu koju je birao naš gost Od našeg aframarina Promijeni me, je li to malo aluzija na Afriku Da vas još više mijenja Isus Krist Pa ima puno toga, ima puno toga tu da svakako Dobro, slušamo pjesmu Onda se vraćamo razgovoru e, Sa arhitektom e, i rekao bih e, Neobičnim misionarom Božom Benićem za lutam sad, da bih kasnije znao što su pravi putovi u ovom trenu sam ovo što jesam, ali znam ti poznaš što bih mogao postati. Na isti kamen se uporno spotičem, ali sada znam da ga treba maknuti. Ne mogu pobjeći ni sebe zaobići sa sobom treba učiti živjeti, promijeni me I učini što želiš od mene, evo priznaje Pokorio si me, promijeni me I učini što želiš od mene, evo priznaje je Pobjedio si, slomio si, pokorio si me Tvoja ljubav daje snagu, daje utjehu Tvoja ljubav, riječi hrabri, rane ne staju I tako si živ, I tako te osjećam Nakon glazbenog predaha, dragi slušatelji, nastavljamo našu emisiju Agape s nama u studiju Božo Benić, doktorant i arhitekt iz Dubrovnika, ali nije tema ni arhitektura, ali na neki način jest. Evo, cijelo vrijeme govorimo kako je taj misijski put, Boži poziv da čovjek u mladim godinama ide negdje u misije, gradio i vaš život. I onda u ovoj knjizi sam tamo našao čak da ste radili to kako se pomaže kravama, kako mogu obhoditi s kravama, ali kaže Božo pusti krave, ajmo mi na žene. <laughs> Ajde idemo, da, idemo ženama i <laughs> jedan, jedan citat ovako kaže, što je veliki slavni, vidim Šekspir na, napisao, slabosti ime ti je žena. Još jednom ću to ponoviti, Šekspir piše slabosti ime ti je žena kako ste se vi tamo, evo kažete, stalno su gledali u vas, već s time što ste bijelac, drugačiji ste među njima bili crnima, mlad momak, zgodan, moramo i to reći, još bih Stipe dodao uredno ošiša u prigodu. I kako je bilo tamo u Africi među, među tim ženskim svijetom, među njihovim običajima, načinima, ophođenja s muškarcima i sve to skupa pa lijepo ego mi je porastao mm -hmm. moram priznat smijem se često s prijateljima da, da, da mi je stvarno ego porastao jer su, jer su stalno skakutale kutale oko mene ali šalu, šalu na stranu ono možda što bih prije, prije istaknuo jest općenito kako se precipira bijelac u tanzaniji to je kao, kao hodajući novac kako to izgleda u Sogej, na primjer. Mm, to ono što je Sokrat govorio za neke mladiće kao pozlačeni rob. E pa eto, <laughs> tako nekako, tako nekako. U, u Songeji situacija vam izgleda tako da gdje god da se pojaviš da, da sve suoči naravno opet uprte u tebe zato što je bijela koža uistinu senzacionalna pojava i ono što e, ljudi kako to ljudi doživljavaju e, doživljavaju da mora da ako boraviš u jednom tako dalekom zabačenom kraju da si sigurno jako, jako bogat ako si si mogao već mm -hmm. priuštiti e, dolazak. Tako da sa svake strane odjekuju do, pozivik Mzungu, Mzungu, Mzungu. Što znači Mzungu na svahilju, to je naziv za bijelca, u doslovnom nekom prijevodu onaj koji bescilno luta. E, to je inače termin koji, je, koji se u početku odnosio na europljane koji su u 18. stoljeću e, lutali Afrikom. A onda se naravno domaćio kao opći naziv za čovjeka s bijelom, bijelom kožom. I onda naravno da, da svi tako kada vi izađete na ulicu, kad idete na tržnicu, kad idete na misu, crkvu ili bilo gdje zapravo uvijek je oko vas glasna gomila uvijek vam svi nastoje nešto prodati traže od vas novac naravno uvijek je to po nekoj višestruko većoj cijeni u odnosu na onu kojo, za koju to isto kupuje domaći čovjek i sad ovo što ste pitali, pitali za žene pa sam se malo, malo našalio ono što mislim što je recimo nešto što mislim da je vrlo važno spomenuti jest naravno ovo nije, nije pravilo ali eto u nekim okolnostima u kojima sam se ja možda, možda zatekao da na sjever, sjevernijem dijelu gdje su neke plemenske zajednice žene puno povučenije sramežljivije a na jugu puno, puno otvorenije. Otvorenije uistinu u, u svakom smislu Onda se događaju nekakve vrlo ovako neobične, neobične situacije, a tu bih možda spomenuo evo, ono što je ključno, a to je a, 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 odnos prema spolnosti koji je meni bio nekako posebno intrigantan, zato što sam shvatio da se taj Afrički odnos prema spolnosti ne može percipirati, odnosno ne može promatrati iz naše e, europske perspektive. E, u Africi se spolnost doživljava kao nešto vrlo slobodno, vrlo otvoreno. Ono što je veliki problem je što čak i djeca u, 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 u osnovnim školama, u višim razredima osnovne škole, vrlo rano stupaju u spolne odnose. Onda se pojavljuju rane trudnoće. Onda e, djevojke od 13 ili 14 godina, koje zatrudne izbacuju iz škole i to su naravno velik, veliki problemi. E, nastaje nova siročad i, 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 i naravno onda se javlja veliki promiskuitet pa se HIV ubrzano širi zemljom. E, ono što je nažalost u pozadini cijele te priče da su vrlo česti materialistički porivi i da se u svemu tome vidi prilika za kakvom brzom i lakom zaradom naravno kažem opet nije, nije pravilo ali evo vrlo često se događa posebice to u ruralnim krajevima da, da na takav način se pokušava doći do novca da evo spominjete te teškoće naravno ekonomske socijalne psihološke kako ide tamo sa, sa tom djecom oko tih školarina teškoća uvijek ima znamo da ima i onih koji možda na neiskren način pokušavaju pomoći toj djeci s čime ste se vi sve tamo susreli evo čitao sam u ovoj vašoj knjizi da ste imali čak poteškoće i nepovjerenja sa jednim upraviteljem škole koji nije baš shvatio vaše ideje i što vi, što vi želite pa da pa ovako bih rekao prije svega da je ono nekakav načelan stav i udruge čiji sam ja član jeste da se africi jedino može pomoći obrazovanjem mladih ljudi i to je razlog zbog kojega je udruga prije nekoliko pokrenula program kumstva i to je program u kojem su uključena djeca ili bez roditelja ili djeca iz velikih mnogobrojnih obitelji kako bi im se pomoglo u školovanju. Tu djecu školuju kumovi brojni dobročinitelji iz Hrvatske, ne samo iz Hrvatske i Hercegovine, pa čak i iz, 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 iz drugih zemalja u Europi. Oni šalju simboličnu novčanu pomoć e, kojom se podmiruju troškovi školarine e, tijekom, tijekom cijele e, godine, a onda je na volonterima da tu pomoć dostave djeci na terenu i ne samo e, e, školarine, već i poklone koje šalju kumovi, to su uvijek neki mali simbolični pokloni, na primjer, ne znam, četkica za zube ili, ili kalkulator ili čarape, ali i pisma djeca i kumovi si razmjenjuju pisma, kumovi pošalju djeci, djeci fotografije i to je ono recimo jedno od najljepših, ja bih rekao, iskustava. Dakle, ta, ta mogućnost da, da ti proputuješ zemlju, dođeš u neke krajeve u kojima uistinu turisti ne zalaze i da, eto, pomogneš izravno izravno djeci ali naravno na tom putu se pojavljuju brojne poteškoće recimo ono što je najveći problem jest što ljudi u Tanzani uh, ne razumiju još uvijek uh, uh, važnost uh, obrazovanja i zbog velike neimaštine vrlo se često služe različitim smicalicama kako bi došli do novca neću reći pa ga zloupotrijebili ali ga upotrijebili u neke, neke, neke druge, druge, druge svrhe. da, da. Uh -huh. uh, i zbog tog razloga uh, prije svake isplate svatko od nas volontera mora izvršiti detaljnu provjeru da dijete uistinu pohađa školu pa tražimo svjedodžbe na uvid e, to je jedini dokaz da, da, da je dijete još uvijek u, u školi s druge strane nije im jednostavno zato što nakon tih školskih obveza njih čekaju druge obveze kod kuće, odlazak u polje, e, briga, oko, e, kućansk, briga oko kućanskih nekakvih poslova, e, brojna djece moraju kilometrima pješačiti do najbliže škole, to onda rezultira istrpljenošću pa nema dovoljno vremena za učenje pa su onda tu i loše ocjene pa onda se često dogodi da djeca padnu u razred pa kada padnu razred onda ih je strah da ne izgube kumove pa onda prepravljaju te ocjene u svjedodžbama recimo f znači fail, je li najlošija ocjena pa onda vrlo često oni to preprave nevješto kemijskom u b kao ne znam neka četvrtica je li e, tako da stvarno e, ako su pak pali razred onda iz velikoga straha izbjegavaju pokazati svjedodžbu opet zbog straha da, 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 da ne izgube da. E, da, ta primanja. I kako, ta primanja, da. da, Kako ste se vi inače odnosili prema, prema tom njihovom siromaštvu? Jer ipak dolazite iz mjesta gdje imate redovito i pojesti, gdje imate krevete, gdje imate one osnovne stvari, higijene, pa čak i za džeparac. I sad kad mlad čovjek dođe u takvu jednu sredinu i vidi siromaštvo te djece, kako ste vi to onako baš osobno doživljavali? Pa ja bih rekao, e, čitatelji koji budu <laughs> iščitavali knjigu vidjet će knjiga ima dva dijela prvi dio u kojem se opisuje prvi odlazak drugi dio u kojem se opisuje drugi prvi onako puno emotivno nabijen i vidi se da, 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 da sam se nos, morao naučiti nositi sa velikim moralnim dilemama ono što je najteže u cijeloj toj priči jest naučiti prihvatiti da ne možeš pomoći svakome to je u istinu, uh -huh. u istinu jako teško. Recimo, kad god se negdje pojavite, uvijek će vam netko tražiti novac. I sad se postavlja pitanje, hoćete li vi, ne znam, pomoći nekome tko od vas traži lijek za antiretrovirusnu terapiju ako je bolji od HIV-a? Hoćete li mu dati novac za testiranje na malariju? Hoćete li mu kupiti lijek za malariju? Hoćete li, ne znam, nekome dati za hranu jedna situacija koju neću nikad zaboraviti kad mi je jedna majka željela dati svoje dijete i rekla mi je evo uzmi ovo dijete vodi ga sa sobom ono sa mnom nema budućnost nema nikakvu perspektivu i to su situacije koje vas, koje vas lome i naravno da, da, da na početku su to veliki veliki šokovi a onda eto malo pomalo morate se naučiti nositi s time i shvatite da da ne možete naprosto pomoći svima. Ja se sjećam kako je jednom Ivana Parlov, kada sam se pripremao za put kako mi je dala jedan misaoni pokus ako to tako mogu nazvati. Pa mi je rekla, zamisli da se zatekneš u usred, odnosno da vidiš autobusnu nesreću i sad ne možeš pomoći svima. Pa bi li odustao ili bi zato što ne možeš sve spasiti ili bi ipak se odlučio nekome pomoći treba nažalost nadvladati i tu žalost i taj sram ipak učiniti ono što je u tvojoj moći da, da, da nekome pomogneš a naravno da je teško uvijek na kraju dana ti znaš da, da si ti namiren da si ti siti da ti imaš svoje ljekove i, i, i svoju zaštitu ali ti to moraš imati da bi mogao pomoći nekom drugom da i u toj pomoći drugima naravno čovjek sebe izlaže uvijek i o tome ste vi iskusili i zaradili ste pod navodnicima kao plaću i bolest malarije. Kako je bilo s tim suočiti se onako daleko od kuće? Na vidio sam ovamo pišete, m, temperatura, boli glava i svi mi mislimo nije ono najgore, nije malarija. Kako ste vi tu malariju dobili, prebrodili? Šta je bilo s njom? Pa malarija je, e, moram priznati sada ovako, kada, kada, kada gledam malarija je ništa drugo doli obična gripa. Uh, ali ajde nije baš, nije baš obična gripa jedna zarazna bolest koju prenose komarci uh, ne postoji cjepivo za malariju uh, a njezina se prisutnost dokazuje mikroskopskom analizom krvi i uh, ja sam naravno u Tanzanju otputovao oboružan svim mogućim sprejevima zaštitnim kremama i tako međutim s vremenom to ne koristite i eto dogodilo se da sam se u jednom trenutku osjećao loše e, međutim kao da sam zaboravio naviknete se na te uvjete zaboravite gdje ste i, i, i zapravo niti ne pomislite da bi u pitanju mogla biti malarija. ono što je ključno kod malarije jest čim prije odreagirati čim se pojave prvi simptomi a to su malaksalost, umor odmah e, e, odmah poći testirati se provjeriti i dobiti ljekove. ja sam taj umor pripisivao radu u sirotištu jer e, bio je jako naporan e, tempo recimo negdje oko 10 sati bi djeca pošla spavati a onda još do ponoća bih ja radio neke administrativne poslove, ispisivao svoj dnevnik koji je kasnije u knjigu, dizao se ujutro u pet, pa opet nešto pisao, pa u šest budio djecu i mislio sam samo da sam neispavan. Ali onda mi je jedno jutro kolegica rekla, volonterka, pa daj, slušaj, pa ja mislim ipak da bi, ti, da bi bilo dobro da se ti pođeš testirati i pošao sam do bolnice i tamo, se, tamo je liječnica rekla da imam plasmodium falciparum, to je najteži oblik bio tropske malarije i doslovno sam došao u zadnji tren zato što mi ona rekla odmah sada vratite se uh, u, u, u sirotište i odmah legnite ali ja čim sam došao u sirotište sam se onesvijestio uh, tri sam dana bio uh, neću reći bez svijesti ali sa, sa temperaturom od 40, sa halucinacijama pod visokim tabletama i tako dalje prije nego što se stanje po poboljšalo. Čak eto, u ta, tri, u ta tri dana sam izgubio čak sedam kilograma. Sada evo vi mm -hmm. vidite kako sam ja ovako mešao. Sad zamislite što je da. tih sedam. Nije bilo ništa ostalo, <laughs> Sedam kilograma. I onda nakon toga e, još sam imao tri puta malariju, ali svaki put e, eto, bili su simptomi manji, tako da valjda eto neka imunost se ipak, ipak mm -hmm. pojavila. Da, jednostavno čovjek čini mi se ako ne ugradi tu teškoću, taj jedan svojevrsni križ odricanja možda ne bi vam ostalo to ni u dubokim sjećanjima jer mora se proći ta teškoća ne ide to tako lagano pa ja neću nikad zaboraviti taj trenutak malarije zato što možda eto i da i to spomenem koliko sam se u tim trenucima dodatno vezao i sa svojom dragom kolegicom janjom koja je inače iz Varaždine ona je doputovala u Tanzaniju nedugo poslije mene i koja je stvarno tako brižno skakutala oko mene i pomagala mi jer pitanje je kako bih kako bih da nisam imao neku odgovarajuću njegu uspješno. Ni, sam isto javili majici da vas boli. Pa, e, na, mislim, ja ovako, znate, volim nekad i, i provocirati, pa sam onaj, negdje objavio neku fotografiju tih tableta, onda su se svi zabrinuli što, što se događa, ali, eto, Bog hvala, sve je, prošlo, sve je prošlo kako treba, tu sam naučio da nekad, to ipak moram, moram poraditi na svojoj tvrdoglavosti i, i, i svoje glavosti. Uh -huh. Je li se imalo suzbio taj HIV i kako se s njime nosi sada Afrika, Tanzanija sa, sa bolesti Hiva ili? kako se kaže, onako nepopularno SIDE. Uh, HIV SIDA nije da, isto. Da, nije, ali e, hi, je to HIV HIV je, Da, da, HIV, HIV je zapravo virus. Uh, on je uh, jedan i dalje od vodećih problema Crnoga kontinenta. Najteža je situacija upravo u zemljama sub-Saharske Afrike. U Tanzaniji zbog uh, zaraze hivom, odnosno kasnije kada se razvije SIDA, uh, umire među najviše ljudi, dakle uh -huh. i od HIV-a i od malarije e, i od, HIV i od, malaria, i od e, tuberkuloze. E, međutim, dok evo u, u zapadnim zemljama jedan je tip prijenosa, u Africi je vlada taj e, heteroseksualni put upravo zbog tog velikog e, promiskuiteta e, i naravno zbog tradicionalnog pa čak i poligamnog, poligamnog načina života. S druge strane, stanovništvo je neobrazovano pa onda je tu i puno visokorizičnih skupina naravno tu su prvo žene koje evo spomenuo sam priliku na neki način za brzom lakom zaradom vide upravo u prostituciji pa onda na neki način prodaju svoje tijelo i prepuštaju život pa ja bih rekao čak eto slučajnosti i onda naravno jednom kada se zaraze onda se taj virus gotovo pa epidemijski širi, širi i dalje s druge strane, bolest zloupotrebljavaju lokalni vraćevi, pa onda tvrde da je, ne znam, sida izmišljotina bijelaca, pa prodaju lažne lijekove, ali eto, ipak, eto, u posljednje vrijeme situacija se popravlja i, i svakim danom raste svijest o tome, kako kontrolirati širenje, širenje virusa no, i u sirotištu ja sam spomenuo nekoliko dječaka e, je nosi taj taj zlokobni virus ali eto hvala bogu da uz redovite kontrole liječničke uz redovitu terapiju oni sasvim normalno mm. žive ajde sad ćemo malo na ni, na ni teži dio kad ste prvi put se vraćali iz afrike taj oproštaj imali osjećaj ono kao da odlazite da se nikad nećete vratiti ili ste vi već tada znali ja se moram vratiti u ovu afriku i nešto još, još učiniti kako je bilo s tim oproštajem kakve se emocije probude i kakve vi detalje iz tog doba pamtite pa ja bih rekao da sam ja po prirodi onako dosta emotivan. Svi koji me poznaju znaju koliko sam emotivan, ali u Africi sam ono dosta... Znači li to ne... da i znate, zaplakat često ili... Pa ne, ne bježimo od toga. Uistinu ne bježimo uh -huh. od toga. E, Nije me sram to priznati. Nekad stvarno čovjek osjeti veliko olakšanje nakon onako što dobro, to iste i strese dušu. E, ali u Africi sam uistinu otpustio sve, sve kočnice. I sjećam se trenutka, spomenuo sam volonterku, kada sam ja prvi put došao, ona je odlazila pa kada je plakala na rastanku i ja se mislim joj pa mislim što ona sada plaće, mislim ide vraća se kući, e, a u trenutku kada sam ja odlazio našao sam se zapravo u vrlo sličnoj situaciji i nekad mi se čini da e, uopće nisam taj trenutak oproštaja, odlaska, ni približno tu količinu tu lavinu emocija koju sam želio prenijeti na papir uspio, uspio prenijeti tu posljednju večer u sirotištu kada sam se opraštao s dječicom kada sam ih spremao u krevet kada sam im zatezao mreže protiv komaraca oko kreveta znajući da je pitanje kad ću opet biti u mogućnosti uh, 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 da se da se vratim s druge strane uh, Pojavi se na neki način, opet, opet se pojavljuju različita pitanja, pa se, pa se pitaš zašto, zašto je naš svijet takav kakav je, zašto na jednom, mm. na jednom mjestu, ne znam, ljudi umiru od strane na drugom dijelu svijeta ljudi uh, umiru od pretilosti. Da. Toliko se I, toga te, baca hrane. Da, da, da. I naravno da onda u tom trenutku se pojavljuje neka bujica ideja, a shvatiš koliko si ti nemoćan i koliko ti zapravo malo možeš učiniti. Mm -hmm i naravno taj oproštaj nije bio oproštaj nego ste iznova, iznova odlazili e, i kad ste se vratili u svoju zajednicu u dubrovnik vjerojatno je trebalo svjedočiti i mnogi su vas pitali kako je bilo što je bilo bože daj nam prepričajte što ste doživjeli što će biti od tog vašeg puta kako je bilo vratiti se u dubrovnik nakon boravka u tanzaniji evo spomenuo sam da naravno svih je zanimalo što se to dole dogodilo svi su željeli čuti više a ja sam promatrajući ljude prve one ljude svoju obitelj prijatelje kojima sam prepričavao i njihove reakcije shvatio da ta priča mora ići dalje i, i, i što sam napravio odlučio sam na neki način početi pisati neka svjedočanstva objavljivati priče na, interet, na internetu Sjećam se jedan od prvih tekstova koji sam onako izbacio kad sam se vratio, objavio portal Bitno.net i danas je taj tekst na, na, na portalu. Nekad, mi se, nekad ljudi ovako nalete pa, pa mi se znaju javiti i pitati za savjet, ali zanimljivo mi je što sam odjednom se našao u situaciji uh, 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 onoj uh, u kojoj sam, koji su bili oni volonteri koji su mene pripremali na put. Dakle, svi smo mi prošli Jednu, jednu, jedan isti put dakle od toga straha do jedne potpune e, transformacije koja se dogodila dole do trenutka povratka kada imaš potrebu to prenijeti dalje i opet nekoga zainteresirati tako da e, su se počela događati različita predavanja i po dubrovniku i po zagrebu i po školama e, škole su se uključivale u kumstva razredi su školovali po, počeli školovati djecu e, a onda i nekoliko humanitarnih akcija i najveća možda, eh, odnosno ne možda, nego sigurno, to je da, velika... Tako je, da, mm -hmm. da, da humanitarna akcija koju, koju je organizirala moja rodna župa, Svetog Mihajla u Lapadu. Jedan dan nazvao me moj župnik, prijatelj Don Robert Čibarić i rekao je, dobro, evo, napravili smo ovo, napravili smo ono, ajmo sad, sad nešto više. I onda smo se upustili nakon nekih analiza eh, u pothvat izgradnju, odnosno prvo organizacije humanitarne akcije koju smo nazvali Dubrovnik za Afriku kap vode ocean Ljubavi cilj koji je bio prikupiti sredstva za izgradnju vodovoda u selu Monduli Džu na sjeveru Tanzanije gdje djeluje naš misionar pater Tomislav Mesić i ondje stanovništvu koje se bori sa nedostatkom pitke vode dovesti vodu mm -hmm. i uspjelo je i uspjelo je, da, uspjelo je, da. Bogu hvala. Kako je, da je... Kako išao taj tijek, evo, prije ove misije kazali ste treba držati tu atmosferu eh, tog misijskog djelovanja, treba stalno podgrijavati tu vatru i žeravicu da, da uistinu plamti to, da, da se to oduži, ali i da traje. Pa da, nama se, kad sam kad sam ja kontaktirao e, Tom Toma, Tom Tom je, e, dakle, pater Tomislav Mesić e, svećenik, e, spiritanac, njegov je nadimak Tom Tom, pa evo, mm -hmm. tako ta, ta ja njega zovem. Od Milja. Od Milja, Da kada sam ga zvao on je on je procjenio da bi nam trebalo nekih 30.000 eura da izgradimo 7 km dugu trasu od arteškog bunara koji se nalazi u njegovu dvorištu i uz taj Arteš, i uz tu trasu još dva velika rezervoara za vodu s obzirom da je to na jednom brežuljku sa agregatom i, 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 i pumpom i nama se činilo 30.000 eura, pa, to, pa nije to tako strašno, posebice za jedan Dubrovnik, mislim 200.000 kuna, brzo ćemo mi to skupiti. Međutim, nije to baš išlo, nije to baš išlo tako i meni je, meni je jasno zašto i nije. Nažalost, uh, puno, puno je, moram to reći, humanitarnih akcija koje se organiziraju i za Afriku i ne samo za Afriku i puno je potrebitih i u našim krajevima uh, i u Dubrovniku čak. I ljudi su nerijetko, ja bih rekao, čak i, čak i skeptični da će novac taj završiti u tamo gdje je, gdje, gdje je namijenjen, I, jer su i velike prevare se nažalost događale. I tako eto, to se, to se uh, odužilo, međutim negdje tamo dvije i... 17. odnosno u, u, u ljetu 2017. bio je veliki godišnji susret hrvatskih misionara u Šibeniku. Tada je Tom Tom došao na taj susret. Ja sam ga pozvao da dođe u Dubrovnik, da održi svoje, odnosno svetu misu i da prenese svoje svjedočanstvo. Nakon toga se ponovno cijela ta priča zakotrljala i vrlo brzo smo, zahvaljujući prije svega mojim i župljanima, na koje sam silno ponosan, to silno ističem, Uh, i, dakle, imate dobrote, dobri ljudi odazučuje. Pa naravno se ljudi. da ima, pa naravno da ima. Ljudi se, ljudi se uvijek uh, uh, um, Evo ja mogu govoriti za svoju župu uh, koja stvarno iz, iz nedjelje u nedjelju je vrlo aktivna na različitim različitim uh, poljima. Uh, uh, novac se taj vrlo brzo, vrlo brzo prikupio, tako da nedugo nakon toga uh, je uh, usjedila izgradnja i. To je rekao, pa Bože, evo, mi smo počeli s izgradnjom, što čekaš? Dođi. I tako sam ja onda krenuo drugi put. Da, iznova. I onda se ostvario i vodovod, jeste se vi napili te vode? <laughs> uh, da. <laughs> nisam, nisam zato što je u trenutku dok sam ja, uh, kad sam ja dole došao, bile su tek iskopane mm -hmm. uh, iskopani rovovi i tek su bile postavljane prve cijevi. Mm -hmm. Tako da ja sam došao u neku, kako bi se to reklo, uh, uh, Radu akciju. U, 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 u neki nadzor, pregled onoga, mm -hmm. pregled, pregled radova, tako da, da. To nisam imao tu. Evo ga, dragi slušatelji, vidite, lijepo razgovaramo, stiže jedna poruka od jednog zvonimira, kaže, vozim, slušam vas i kaže... Uh, Pročitat ću točno kako piše, da ne bih ja sad ovdje parafrazirao. Prijatelju dragi, vozim se s puta doma i slušam agape i kratko, ovaj ti gost, neki dobar čovjek. <laughs> Ajde, evo vidimo da ima puno, puno dobrih ljudi, dragi slušatelji. Hvala, Sretni zvoni s... Miru, ali da. neka ne tipka dok vozi. Nadam da, se da je da, da. stao. Na dobro, on je stao, on je pravi hercegovac, on po ceste stane, ispiše poruku pa ide dalje. Da, je, pa Isti kao ja. <laughs> <laughs> joj joj nećemo o tome. Onaj e, dragi slušatelji, evo vidite kako ima krasnih divnih ljudi koji svoje vrijeme žrtvuju svoju dobrotu za druge mladi ljudi, mladi intelektualci koji mogu rekli bismo komotno živjeti, ali Duh Boži ne da mira i kaže idite činite dobra dijela. Vjerujem da i vi imate poput Zvonimira nešto reći našem Boži, slobodno pozovite, naši telefoni su otvoreni za vas, 21 sat i 42 već minuta. Slobodno pozovite ako želite nešto Božu pitati, nešto kazati, možda mu savjetovati, reći evo je li ovo dobro što je činio? Je li dobro što je odvojio svoje vrijeme i žrtvovao se za djecu u Africi? Slobodno pozovite. Broj našeg telefona je 036 653 581 a vi koji birate izvan Bosne i Hercegovine birajte i broj 00387. Eto ga, požurite, pozovite. Ne znam Božo, će li biti šanse da nakladnika nagovorimo da jednu knjigu pošaljemo slušateljima nekome? Pa ja mislim da bismo mogli to dogovoriti. Ajde, nekako ćemo Evo. dogovoriti. Od onih koji pozovu, pa ćemo nekoga od njih izvući, dobit ćete ovu prekrasnu knjigu koju ćete sigurno s radošću čitati. Dakle, Božo Benić, Zvijezde me uvijek na smiju, jedna neobična misija. Inače, gdje se može kupiti knjiga, bit će onih koji će to htjeti. Pa evo ja bih rekao da je knjigu je objavila nakladnička kuća alfa iz zagreba u sklopu biblioteke duh vremena glavnog i odgovornog e, urednika e, božidara petraća e, njemu stvarno dugujem veliku zahvalnost jer je od samoga početka prepoznao i podržao i priču i projekt Spomenuo bih samo ako mi dopustite i, i, i suradnike druge koji su mm -hmm. na knjizi radili, to je prije svega urednica knjige Marina Katinić, naša nagrađivana ispisateljica i profesorica etike i filozofije, naslovnu stranicu koju je ilustrirala nora Mojaš, naravno, cijeli, naklad, cijeli tim nakladničke kuće Alfa koji je radio radio pripremu knjiga se može kupiti u svim knjižarama Alfa Alfe. a može se nabaviti Alfa i u... imaju Mostaru im čak može i Mostaru e pa ako, ako su dovezli da da da, da. S druge strane postoji i web shop tako da pronaći dva poziva nas slušaju Bože će staviti slušalite i treći telefon je tu idemo po redu halo hvaljenisi Marija Hvala, nisi Dobro došli, stišajte malo, radio prijemnik, slušamo vas, tko je s nama? Mate, telefon. Izvolite, Mate, čujemo vas. Lijep pozdrav, vama sam Mario i našem je Boži. E, želim reći, bilo mi je lipo i interesantno slušati ove hvale vrijedno smjedočanstva jednog mladog, uz to visoko obrazovanoga čovjeka koji je spreman služiti Bogu i čovjeku. Uh -huh. e, nešto na mato, morate stišati radio, imamo, imamo jaku buku. Očito, e sad probajte govoriti. Stišajte televizor i radio već kako naslušate. Je, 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 izvolite Mato. Želim reći, bilo bi lijepo i interesantno slušati ovaj hvalovrijedno svjedočanstvo jednog mladoga, uz to visoko obrazovanog čovjeka, koji je tako spreman služiti Bogu i čovjeku. Izlažit ću se i tako velikim opasnostima. Ja bih rekao, hvala Bogu da imamo ovako dobri ljudi, koji nam mogu biti ali primjer u svemu. Našem govoru želimo obilje Božjega blagoslova na njegovom životnom putu. Hvala vam lijepa, Boga. Hvala vam lijepa, mate. Svako dobro. Idemo dalje. Halo. Halo. Izvolite, tko je sad s nama? Hvala, si Marija. Uvijek je. Grozdana je čitluka i veliki pozdrav. A šta dodati ovaj naš gospodin što je rekao za našega matu? Velika hvala za sve što čini i Boga blagoslovio. Eto ga. I svima vama, i u studiju, režiju, i svim slušateljima neka i Bog blagoslovi, i molitve neka svakome, Bog dragi, usliša. Da. I, I ovo je značajno da, da mi uistinu imamo puno, puno ljudi i u Hrvatskoj, i u Bosni ja. i Hercegovini koji su silni, divni, ali rekao bih, da. nažalost, ne mogu zauzeti uh, još i važnija mjesta da mogu činiti veće stvari, ali prepustit ćemo i to Božjoj providnosti. Hvala vam lijepa. Svako dobro, idemo i treći poziv. Halo. Halo. Je li bilo... Halo. Izvolite, dobro došli. Fra Mario. Izvolite. Hvala vam na emisiji. Rado je slušam. Pozdravljam vas. I tako i dalje vidi sa mladim ljudima trećeg reda. Volim vas i pozdravljam vas i tu radujete me uvijek. Hvala Bogu i našoj dragoj hrani. Vama nastavte i dalje. Hvala vam stane. Nastavit ćemo, drago nam je da, da ova starija populacija pohvali mlade, evo još ću imat malo vremena za vaše pozive, dakle 036 653 581, a pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu 00387, pa ćemo nekoga od vas nagraditi i ovom vrijednom knjigom ćemo naravno nekoga od vas. Božo, napisali ste, najveći je uspjeh pisca ako potiče na razmišljanje one koji su sposobni razmišljati. E, sad bi ja mogao pitati tri sata, jesmo li sposobni razmišljati, zašto da, zašto ne. Osjećamo ipak da je ova knjiga evo, potaknula na razmišljanje, kao i vaše gostovanje. Pa, drago mi ako je tako. E, e, meni je... Mnogi su me pitali zašto knjiga I, i ja sam isto tako često sam sebe znao to isto zapitati, ali e, razgovarali smo prije emisije i onda sam ja rekao da mislim da svatko od nas ima priču koju može ispričati ili sposobnost da je čuje. E, ako čovjek ima tu priču, onda je mora prenijeti dalje, odnosno mora ispričati, a ako je čuje mora je prenijeti dalje, jer u suprotnom on samo okreće glavu i zatvara oči i ostavlja za sobom svijet istim kakvim ga je zatekao bez da ga pokuša promijeniti ovo je ta neka moja priča koju sam ja morao ispričati i zato se uistinu nadam da će čitatelji izvući tu poruku i da će ih ona a, a, potaknuti da ispričaju svoju priču jer jedino mm -hmm. tako možemo da. svijet promijeniti primit ćemo još nekoga od slušatelja stavite vi slušalice halo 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 Izvolite, dobrodošli. E, ovdje bo, Božo jedan. Irenjak. Bo, božo, dobrodošli. Slušamo vas. Čestitam na čestitam, izabranom gostu. I hvala vam na svemu. Eto, hvala, dragom Bogu, hvala i vama na javljanju. Naravno, uvijek su gosti eh, oni koji, koji s ljubavlju ovdje dolaze i mnogi koji preporučuju jedni druge, to i vi činite, Uvijek iziđemo naravno radosni kad znamo da i vi bijete nad našim emisijama i preporučate nekada one koje želite čuti našoj emisiji. Božo, evo polako ćemo emisiju i privoditi kraju. Što je vama još na srcu? Je li taj misijski put vaš završen ili ćete nešto drugo sačiniti slično tome ili ćete kazati Bože što bude tvoja volja? pa imam neke planove moram uh -huh. priznati da imam neke planove naravno božja volja neka bude e, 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 ono što, što je meni vrlo važno jest da, da, da e, u svemu ovome e, da i zapravo i smisao i cijele ove knjige cijele ove priče da, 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 da shvatimo da je svatko od nas pozvan biti misionar nije nužno bitno otići u afriku da bi činio dobro i ja to često puta kažem ponavljam da afriku možeš prepoznati u svojoj sredini u svojoj obitelji u svome susjedstvu u svome gradu i činiti zapravo ta djela dobra svakodnevno neumorno i nikad ne prestati vjerovati i bogu i ljudima Uh, ovo što ste rekli koje su mi stvari na srcu uh -huh. ja sam arhitekt i e, vjerujem da možete. Treba, treba završiti. Da, doktorat naravno treba završiti, to je sada moram priznati da u fokusu. Ali evo mene kao arhitekta neki kolege nagovaraju na neke, neke još nove projekte e, u Africi, ali još uvijek naravno prerano da o svemu tome govorim. Uistinu se nadam uz Božju pomoć da će se i to što se sada još uvijek kuha na nekoj maloj laganoj vatrici uskoro krenuti u realizaciju, bit ću jako sretan. Da. Ajde, sad ćemo izvući, ovam ću ja ponuditi, ili ćemo još primiti samo jedan, jedan ovaj poziv, pa će biti u konkurenciji, pa ćemo nekoga obradovati. Halo? Hvala, se Uvijek je, dobrodošli. Bog vas jedna baka iz dobro. Rada vas slušam. E mm -hmm. Božo, dragi Bog, te blagosovio i pomogati. I dalje da činiš dobro. Sa dobrim djelem ćeš, to ćeš u nebo doći. Kad se to čini je dobro, činiš, neka te Bog blagosovi u tvom poslanju podrži. e to baka želi iz e, Hvala, hvala vam puno. Hvala vam lijepa, bako. A sada će naš Božo, ja sam prisavio ova imena, pa jedno vi izvucite vidite šta piše na njemu i ta osoba će dobiti ovu knjigu poštom. Ime piše... Evo, piše Gospar Mate. Mate koji je prvi zvao Eto, prvi se javio, dobio je Ma knjigu. Mate će nakon emisije ponovno pozvati pa ćemo preuzeti njegovu adresu i onda će nakladnička kuća Alfa poslati knjigu, barem se nadam, ako ne bude mi ćemo hoće, hoće, poslati, hoće. poslati brinite, na drugi način. Gospod mate ne brinite stiže knjiga. Eto ga, putovanje sada do Dubrovnika malo će biti kraće nego ono sa autobusom 15 sati do, do onog grada, ja sam zaboravio kako se zove, Grad, onaj... Songea. songea. songea eto ga, Božo, zbilja i ovo je bila misija, jer yes. ne samo emisija, nego i misija. došli ste rado iz Dubrovnika, podijelili i ne samo vrijeme, nego i emocije i srce i osobito taj jedan put koji će vjerojatno kao ona vaša emisija koju ste vi gledali prije devet godina, potaknuti neke druge da kažu što mogu učiniti za, za misijske zemlje, što mogu učiniti za potrebne, siromašne i gladne. I na kraju što kazati? na kraju zahvaliti vama na pozivu e, zahvaliti evo i našim slušateljima koji su bili večeras s nama e, onima koji, posebice ovima kojima, koji su se javili e, nadam se evo da će da će ova priča naći svoj put do čitatelja i da će kao što sam rekao malo čas potaknuti i njih da ispričaju neku svoju priču Eto ga, dragi slušatelji, i mi želimo reći hvala Boži Beniću, hvala mu za sve što je učinio i hvala mu što je napisao prekrasnu knjigu zvijezde me uvijek nasmiju. Mi smo nadam se vas malo ohrabrili, i obradovali za činjenje dobra. Ovu emisiju programski realizirao je Ivo Šego. Emisiju ćete čuti subotom noću, subotom na nedjelju, 3 sata i 15 minuta. Naravno pronaći na YouTube kanalu Agape RTV Hvala vam i nadam se novom susretu u ovom istom našem radijskom formatu. Bog vas blagoslovio, urednik i voditelj, Fra Mario Knezović. Do slušanja.